Evo, dragi učenici, dobar dan. U drugom dijelu ovog ponavljanja, dakle Osmanskog carstva i Europe, krenut ćemo s prvom lekcijom život na svojom području, bosanski pašaluk i vojna krajina. Što uopće znači taj pašaluk? To je zapravo način kako su Osmanlije podijelile osvojeni teritorij, kao što možete vidjeti iz ove karte, dakle pašaluk se kasnije dijeli i na Sandžak, na još manje teritorijalne jedinice. To vam je kao nešto slično danas imate županiju koja je podijeljena na gradove i općine u Hrvatskoj. Dakle, nešto slično tome, samo su Osmanlije naravno imali svoju podjelu. S obzirom da je bilo središte u Sarajevu, u Bosni, zato se zvao bosanski pašaluk. Idemo se prisjetiti nastanak Osmanskog carstva, što je zapravo bio taj prvi cilj. Bilo je širenje islama. Bilo kako širenje islama, vjere, islamske kulture, zove se islamizacija. Međutim, naravno Osmanlije, idemo se prisjetiti, Osmanlije to nisu radili nužno na silu. Postoje dakle harač, to je porez koji plaća nemuslimansko stanovništvo, odnosno kako su to zvali raja, puk podanici ili narod i tako dalje. Nemuslimanska raja, možemo reći. Imali ste pojam staciju ostataka nekoć velikoga i slavnoga kraljevstva Hrvatskoga. Evo, ako usporedite dakle, Hrvatsku teritoriju doba kralja Petra Krešimira IV. Iz 11. stoljeća, kada je Hrvatska teritorijalno bila najveća, i kada usporedite te ostataka u 16. stoljeću, dakle, to je jedan izraz koji su suvremenici u 16. stoljeću koristili. Evo, vidite zapravo koliko je Hrvatska bila smanjena, čak je zapravo granica ovdje do rijeke Kupe. Jer kao što vidite ovdje gdje je Zagreb, tu je kraljevstvo Slavonije. Dakle, Hrvatska je bila samo ovaj tu mali dio, praktički od Kupe do mora, evo ovdje Otočac, recimo, i ovaj dio uz Velebitsko primorje. Bio samo pripadalo hrvatskom kralju. Sad, kako su zapravo Habsburgovci htjeli spriječiti daljnja osvajanja? Tako što su postavili vojnu krajinu. A to je zapravo sustav obrambenih utvrda uz Osmansko carstvo. Evo, ovdje imate, brojima su označeni taj prostor vojne krajine. Evo, broj 1, ovdje imate Hrvatsku krajinu, brojem 4 imate Slavonsko-srijemsku, brojem 2 imate Slavonsku krajinu i brojem 3 imate Bansku krajinu. Na taj način je bila podijeljena vojna krajina. Ta vojna krajina u Hrvatskoj je zapravo bila dio jednog šireg obrambenog sustava koji su Habsburgovci uspostavili. Dakle, evo ovdje dakle, završava prostor Hrvatske. Ovdje se raspostira na području današnje Srbije, Srbije i polako ulazi u teritorij današnje Rumunjske. Dakle, vidimo da nije vojna krajina dakle, postala samo u Hrvatskoj, nego je to dio jednog šireg obrambenog sustava koji je nastao kao obrana protiv širenja Osmanskog carstva. Kako su posljedice imali osmansko osvajanje? To je selidba Hrvata u Gradišće, dakle to je područje današnje granice Austrija-Mađarska, te Molise u Italiji. Evo, Gradišće vam je na ovoj lijevoj karti označen, dakle to je granični prostor. Zapravo ovdje je prikazan austrijski dio Gradišća, međutim Gradišće se nalazi dijelom i u Mađarskoj. I ovdje vam je pokrena Molise u Italiji. Vidite, dakle, samo s druge strane Jadranskog mora u odnosu na Dalmaciju. Sad, gradišćanski Hrvati vam isto tako postoje, pa vam je recimo osnovna škola u Parndorfu koja je dvojezična. Dakle, priča se na njemačkom, ali i na hrvatskom. Kakav je to hrvatski kojim pričaju ti gradišćanski Hrvati, možete vidjeti ovdje. Evo ga, objava iz 28.4.2020, dakle prije tjedan dana. Eto, svećevati rođendan razredom u karanteni. Teško je vrijeme za školare i školarice, greška koji su oni stavili na stranicu, 3. razreda osnovne škole u Pandrofu i za sve školare u Austriji širom svita. Dica čitaju, pišu i računaju doma računalom, roditelji pomažu koliko je moguće, a učitelji se sada pripravljaju digitalno. Čuda se je promijenilo, ali jedno je ostalo isto. Dica imaju rođendan i od srca si želu samo jedno, opet se igrati svojim prijatelji i ostati zdrava. Neki naši jezikoslovci smatraju da je zapravo taj gradišćanski hrvatski možda
najbliži onom hrvatskom onom pravom čistom hrvatskom kakav bi on trebao biti, odnosno kakav je bio prije dolaska Osmanlija, jer naš današnji čak i književni jezik je jako pod utjecajem i mađarskog jezika, i njemačkog jezika, talijanskog jezika i čak ima i turcizama, dakle, zbog Osmanlije. Sad, na taj prostor s kojeg Hrvati iseljavaju dolaze Vlasi. To je nomadsko stočarsko stanovništvo koje naseljava granična područja. I sad možda se pitate, pa profesor, otkud sad ti Vlasi, jel? Što su oni došli odjednom od nekud, gdje su ljudi cijelo vrijeme tu bili, ako jesu, zašto ih nismo spominjali i tako dalje, jel? Sad se opet moramo vratiti skoro više od 1000 godina u povijest, jel, da vidimo ko su zapravo ti Vlasi. I Vlasi u Seobu Slavena u 7. stoljeću. Jel? Dakle, Slaveni naseljavaju tu prostor koji je zaokružen, mislim, na ovom našem području, među ostalog tu i Seobo Hrvata, uključena, i oni naseljavaju tu prostor. Jel? Prostor ono što se danas naziva Balkanski poluotok, odnosno jugoistočna Europa. I sad, kako ti Slaveni dolaze, jel? Ti Vlasi, oni su zapravo bili stanovništvo rimsko-ilirsko, ajmo reći, mješavina Rimljana i Ilira. I kako su zapravo ti Slaveni nadirali, jel? Ti su Vlasi zapravo pobjegli, ajmo reći, u brda ili u planine. I oni su zapravo živjeli na tim višim nadmorskim visinama, bavili su se stočarstvom, bili zapravo većinom nomadi, trgovci, dakle nisu se bavili poljoprivredom, nisu živjeli u gradovima, bili su dosta nekako zatvorena zajednica. I stvar je u tome zašto ih zapravo tek sad spominjemo, oni nisu, njihov jezik pokušavaju danas rekonstruirati znanstvenici, ali jako je to teško, jer oni nama nisu nikakav pisani trag ostavili tijekom povijesti. Dakle, mi sve što o njima znamo zapravo iz onome što su pisali drugi. Jel? Zato u biti, evo da možemo malo i ponoviti hrvatski, jel, što sam primijetio da malo radite grešku, jel? Ali razumijem zašto, jer je to jedna neobična. Isto vam se zapravo deklinira kao i recimo imenica orah, jel? Dakle, vlah je nominativ jednine, nominativ množine su vlasi, a akuzativ množine vlahe. Dakle, Osmanli naseljavaju vlahe, ne biste napisali naseljavaju vlase, jel, i tako dalje. Dakle, Osmanli su naseljavali vlahe. Oni nisu zapravo narod, nego zajednički naziv za zajednicu ljudi koji se podređenim obilježjima razlikovali od Hrvata, Srba i Rumunja. I zapravo diljem Europe imate taj izraz vlah, on označava nekog ko je drugačiji, ko se ne ponaša onako kako se većina njih ponaša. Na primjer, ne bave se istim gospodarskim djelatnostima i ne pričaju jezikom kojim priča većina na nekom prostoru. Ko su Vlasi danas? Prema popisu stanovništva iz 2011. evo 29 stanovnika smatra se Vlasima. Imate izraz u Dalmaciji često fetivi i vlaj. Sad vlaj vam je pogrdni naziv za to vam koriste ovi fetivi. Fetivi bi značili kao izvorni Dalmatinci, ali ovi koji žive na obali i koji su rođeni tamo. Znači Zadarni koji su rođeni u Zadru, Šibenčani koji su rođeni u Šibeniku, Splićani rođeni u Splitu i tako dalje. I oni često vlajima nazivaju sve one koji se iz unutrašnjosti, dakle iz Dalmatinske Zagore, presele u te gradove na obali. Nešto slično kao recimo ono što možete čuti onim starim pjesmama, ne znam, Purgeri do Tepenci. Purgeri bi kao bili oni koji su rođeni u Zagrebu, jel? A do Tepenci su zapravo oni koji dođu izvan Zagreba i dosele se u Zagreb. Ali evo, neki su to uspjeli taj pogrdni naziv nekako okrenuti na lijepu stranu, jel? Pa je recimo bio i, možete čak kad pogledate na Google, imate Vlaji na Himalaji, jel? Ti neki ljudi koji su porijeklom iz Dalmatinske Zagore, iz unutrašnjosti Dalmacije, osvojili su taj Mera Pik na 6600 metara visine, jel? Na Himalaji i eto, cijelu su tu operaciju za ekspediciju nazvali Vlaji na Himalaji, jel? I sad, oko tih Vlaha zapravo bila je borba. Ko će i na koji način njima upravljati? Hrvatsko plemstvo je smatralo da su Vlasi podanici Hrvatskog kraljevstva, te su i mogu biti kmetovi na našem poznanju kao što su to i kao što su to bili zapravo i Hrvati. Jel? I oni su smatrali da oni trebaju biti kmetovi, jel, na posjedima hrvatskih velikaša. No, ajmo se prisjetiti da su zapravo Vlasi došli na pogranični prostor, pogotovo na području Vojne Krajine, na nagovor Habsburgovaca. Jel? I zapravo Habsburgovci su njima dali, odnosno htjeli dati određena prava. Prava, recimo, koja čak niti hrvatsko stanovništvo na području Vojne Krajine nije imalo.
vojna krajina je pod direktnom upravom Beča, jel? I mi određujemo kakav će status biti Vlaha. I naravno, na kraju ipak nekako prevagnula ta habsburška strana jer su zapravo vlaškim statutima uređena prava Vlaha, da oni recimo ne mogu biti kmetovi, da imaju osobnu slobodu, jel? Ali da moraju ratovati protiv Osmanlija i da moraju graditi utvrde. Jel? I naravno, zašto je to recimo Habsburgovci napravili? Pa oni su im na neki način tražili svog saveznika u eventualnom sukobu sa hrvatskim plemstvom. Jer vojna krajina je sama po sebi vrlo neobična. Dakle, vojna krajina nalazi se u Hrvatskom kraljevstvu, ako teritorijalno kao što je u ovoj karti, ali njome ne upravlja niti ban, niti sabor, nego upravlja direktno Beč. Dakle, ako vi, evo, na primjer, pogledamo ovu Hrvatsku krajinu pod brojem 1, vojska koja se tu nalazi njome ne upravlja hrvatski ban, niti Hrvatski sabor, nego direktno Beč. To će, kada ćemo doći na kasnije lekcije, vidjet ćemo kako to može imati posljedice za Hrvatsku. Jedino zapravo područje koje upravlja ban i sabor je ovo područje brojem 3, gdje piše Banska krajina. Dakle, vidimo da zapravo samo ta vojna krajina je dosta komplicirana sama po sebi. Vlaškim statutima je napokon uređen status tih Vlaha, neka prava i obveze. Prava je da dobivaju posjede, imaju osobnu slobodu, ali obveze je boriti se protiv Osmana i sudjelovati u gradnji utvrda. I idemo na oslobođenje hrvatskih krajeva od Osmanlija. Treba tražiti uzroke krize Osmanskog carstva. Nasljednici Sulejmana Veličanstvenog nisu bili baš sposobni kao on, odnosno smatra se da je sultan Sulejman Veličanstveni bio posljednji veliki osmanski sultan. Nakon njega svi sultani koji su vladali nisu bili baš sposobni. Jel? Recimo, Selim II je imao nadimak pijanica, više volio zapravo vrijeme provoditi u jednoj prostoriji unutar svoje palače, ta prostorija se inače zove harem. Taj harem je zapravo bio prostorije koje su nalazili, dakle, žene iz različitih dijelova carstva, lijepe žene kojim se sultan htio okružiti i družiti se s njima. I tako je Selim II više to volio raditi, pogotovo Murat III. Murat III je recimo više vremena doista provodio u haremu nego što provodio upravljajući državom. Recimo, postoji jedna priča kako je zapravo on na svoj dvor doveo Safije Sultan, to je jedna mlečanka koju on zarobio i on je bio toliko opčinjen njome, da je ona zapravo kontrolirala Murata III, čak mu navodno i govorila neke stvari. No, čak i sam Sulejman isto, postoji priča o tome, Rokselana je bila njegova žena i da je ona čak na njezin nagovor je Sulejman dao ubiti Ibrahima, dakle svog vezira, svog prijatelja i suvladara. Tako da ono čak se često u povijesti u knjigama nakon Sulejmana Veličanstvenog govori o vladavini žena, odnosno dobu žena. Druga stvar, dolazi do prestanka osvajanja, koja su donosila velike prihode. I treća stvar, naravno nemojmo zaboraviti, dakle mi smo dalje ovako u 16. stoljeću, polako ulazimo u 17. Trgovina se polako seli, znači iz Sredozemnog mora u Atlantski ocean. Ono što inače dolazilo iz Azije preko Osmanskog carstva više nije se plaćala carina na to, tako da su Osmanli zapravo gubili i na taj način gubili su velike prihode. Sad dolazimo i do onog jednog vječitog pitanja tijekom povijesti, koliko velika treba biti država da ne bude prevelika da se ne raspadne, a opet da ne bude premalena da ju ne osvoje susjedne države. Dakle, kako sačuvati jedinstvo? Dakle, vi u Osmanskom carstvu imate Arape, imate, dakle, to su Osmanli, odnosno oni su kao pripadnici turkijskog naroda, iako ih mi često smatramo da su kao Arapi, međutim oni nisu Arapi, jezik je malo drugačiji. Imate Grke, naprosto Grčke koji imaju svoju kulturu, svoj jezik, svoj religiju. Imate Albance, dakle, to je narod koji zapravo ne pripada jednoj 3 velike skupine prema jezičnoj podjeli, dakle Slaveni, Romani niti Germani. Naravno, imate Hrvate tu sa svojim nekim identitetom, imate Mađare sa svojim jezikom, mi 800 godina i dalje teško komuniciramo mađarski jezik, dakle nije slavenski jezik, Mađari nisu Slaveni. I imate čak i ostatke onih krimskih, tu na Krimskom poluotoku imate ostatke Tatara, odnosno Mongola koji su tu osvajali još u 13. stoljeću. Znači imate posebne Gruzice koji imaju svoj jezik, svoju kulturu i tako dalje. I sad kako sačuvati jedinstvo
u takvoj državi gdje postoje različiti identiteti. Sigurno se neće neki Hrvat, recimo Osmansko carstvo imali problema i sa Perzijom ovdje i česte ratove sa Perzijom, na istoku. Pa teško baš da su Hrvati plakali kad bi Perzijanci napadali, ne znam, Osmansko carstvo i osvojili dio teritorija. Na vrhuncu moći imalo je 2,2 milijuna km2, što znači da ako bi danas, recimo, odjednom uskrsnulo Osmansko carstvo, to bi bila 12. država po veličini u svijetu. Bitka kod Lepanta 1571. godine smatra se jednim od bitki prekretnica, to je poraz bio, to je pomorska bitka, zajedničke kršćanske snage su imale 251 brod i 30.000 vojnika, osmanske snage prema izvoru piše da su bile brojnije od kršćanskih, ali slabije opremljene i nediscipliniranije. Nisu imali kvalitetno vodstvo i sami vojnici očito nisu slušali svoje zapovjednike. Bitka je završila pobjedom, dakle, kršćanskih snaga. Evo, Lepant vam se ovdje nalazi, dakle vidite ovako jedan zaljev u prostoru današnje Grčke, ali zašto je uopće došlo do te bitke, jer je Selim II osvojio je Cipar. Zanimljiva je njegova izreka nakon poraza kod Lepanta. Kršćani su mi na Lepantu odrezali bradu, a ja sam njima za uzimanjem Cipra odrezao ruku. Meni će brada ponovno narasti, dok njima ruka neće. Dakle, tim je htio reći da zapravo, iako su kršćani porazili njegovu mornaricu, on će podići novu, ali to što je on kršćanima oduzeo Cipar, ipak kršćani neće zapravo moći tako lako svoj Cipar, odnosno neće moći uopće. To je recimo jedna zanimljiva izreka, kako usporedba, kako je to Selim II usporedio tu bitku kod Lepanta na ovaj vrlo maštovit način. Veliki Bečki rat 1683. godine zapravo započinje opsadom Beča, koji je vodio veliki vezir Kara Mustafa. Dakle, govorimo o toj vladavini žena, pa više čak nećemo sultane toliko niti spominjati. Tu je opsadu zapravo spasile su zajedničke kršćanske snage koje su se na brdu iznad Beča skupile i zajedničkim jurišom zapravo su od 30.000 vojnika su porazili Osmanlije. Jedna posebnost je, tu je Jan III. Supjeski, dakle poljski kralj, sudjelovao. Pojavi su bili poznati po svojim tim takozvanim krilatim husarima. Dakle, husar je bio naziv za laku konjicu u novom vijeku, ali sad ovi krilati vidite kako imaju ovako neobičan jedan detalj modni, kao da imaju krila. I to su zaista, ovo što vam je sivom bojom označeno, to su vam zapravo perja, ptica koja su oni stavili, i osim što je vizualno onako daje nekakvu ljepotu, i dobivate na prestižu i časti i ugledu, prema izjavima nekih suvremenika, dakle boraca njihovim dnevnicima, kažu da su jako bojali zvuka koje je to proizvodilo, jer kada zrak, dakle, struji kroz to perje, onda proizvodi jedan vrlo prodoran zvuk, kojeg su se čak neprijatelji, od samog tog zvuka su čak bježali. Tako da je to jedna zanimljiva epizoda u povijesti. I čak se smatra da je to bio najveći konjanički juriš u povijesti. Sa tim krilatim husarima. Od tad počinje rat, veliki Bečki rat koji se zove, završće 1699. godine. Stvorena je takozvana Sveta liga, dakle to je protuosmanski savez koji su činili Habsburška monarhija, čiji je grb lijevo prikazan, Poljska, čiji je grb u sredini, te Mletačka republika, čiji je grb desno. U tom ratu za oslobođenje Osmanlije su naravno oslobođeni dobar dio hrvatskog teritorija, pa su sudjelovali i Hrvati istaknuti, ali zanimljivo je tko su bili ti Hrvati, dakle Franjevac, Luka Ibršimović, Sokol i pop Marko Mesić, dakle opet svećenici nekako sudjeluju u tim borbom protiv Osmana, što izgleda da su oni u nekim slučajevima su oni zapravo i imali važniju istaknuti ulogu od vojskovođa u ratovima s Osmanlijama. Kad se sjetimo, dakle, i u bitka za Sisak isto su dva svećenika bile, postoji čak Ivan Kapistran, Iloku i tako dalje, sve su to svećenici koji su sudjelovali i nekako možda nisu znali boriti se, možda jesu, to zapravo ne možemo znati, ali jednostavno samo činjenica da se nisu htjeli predati, podizali su moral svojim suborcima. Evo, Franjevac, Luka Ibršimović je važnu ulogu u oslobađanju Slavonije, a Marko Mesić Like i Krbave. I sad kako izgleda taj teritorij Hrvatske?
u 17. stoljeću, odnosno nakon tog mira u Srijemskim Karlovcima, jel? Dakle, pratimo ovu tirkiznu boju u svjetlo plavu, jel? Dakle, vidimo da je Lika i Krbava je oslobođena i ovo je tu područje, dakle, oko rijeke Une i cijela Slavonija, jel? Dakle, sve je to oslobođeno u tom velikom bečkom ratu, jel? Granica između Hrvatske i Bosne i Hercegovine vraćena na rijeku Savu, pogotovo na sjeveru, i tako je stanje i dan danas. I to je, evo, završili smo ovu temu Osmansko carstvo Europa. Ono s čim bi ja volio da, evo, kad izađete iz osnovne škole, koje bi to bile najvažnije posljedice, dakle, tih osmanskih osvajanja. I pogotovo one koje sjećamo dan danas. Dakle, imamo u hrvatskom jeziku imenice kao što su jogurt, dućan, kapija, barijak i tako dalje, koje se koriste u različitim dijelovima Hrvatske. Migracija Hrvata u Austriji, u Mađarsku, u Rumunjsku, u Italiji. Jel? Dakle, dan danas možemo pronaći Hrvate, dakle, ljudi koji njeguju hrvatski jezik i taj hrvatski identitet. I recimo dan danas islam kao najzastupljenija vjera u Bosni i Hercegovini, Albaniji i Kosovu. Dakle, našim Bosni i Hercegovina kao susjedne, Albanije i Kosovo države koji su u našem neposrednom susjedstvu. I evo, recimo, ovo vam jedan slajd iz 5. razreda, dakle, zašto se uopće uči povijest, kako bismo razumjeli sadašnjost, jel? Pa jedan od tih načina je zašto Hrvatska ima tako, jel, neobičan teritorij, zašto nam teritorij nije nekakva savršena kružnica, jel? I eto, sad problem riješen. Naravno, pogotovo granica s Bosnom i Hercegovinom, ona je, iako su hrvatske granice nastale sredinom 20. stoljeća, odnosno nakon Domovinskog rata su potvrđene, jel? Zašto imaju baš takav oblik? Zato što su uzete granice koje su nastale u 17. i 18. stoljeću, dakle, zbog ratovanja s Osmanlijama. Ako recimo pogledamo Hrvatsko kraljevstvo vrijeme Matije Korvina, 15. stoljeće, jel? Dakle, vidimo da je ovaj prostor sjeverne Bosne, današnje sjeverne Bosne i Hercegovine, nekoć je bio dio Hrvatskog kraljevstva, ali nalazilo se u kraljevstvu Hrvatskom kraljevstvu. Na ovoj desnoj karti vam je taj dio označen i dakle, zahvaljujući osmanskim osvajanjima, jeli, taj dio više nikad neće biti dio Hrvatskog kraljevstva, nego će biti dio Bosne i Hercegovine. I isto tako, ako pogledate ovaj dio na ovoj donjoj desnoj karti, vi znate da je područje Hrvatske nije cjelovito, nego je prekinuto na području Neuma, jeli? Zašto ima taj prekid? Tu moramo gledati jedan rat koji je bio 1714. i 1718. između Mletačke republike i Osmanskog carstva, gdje su Mlečani osvojili Dalmaciju i to ovaj tu prostor, jel, koji vam je tu označen sivom i tamno sivom bojom. U taj rat se kasnije uključila i Habsburška monarhija. Ono što je najvažnije da je Dubrovačka republika, kada je potpisan mir, htjela da zapravo ne graniči sa Mletačkom republikom, jer su čak imali bolje odnose s Osmanskim carstvom nego Mletačkom republikom, i zato dan danas, dakle, teritorij Hrvatske nije cjelovit, jer je 1718. potpisan taj mir u kojem je, evo, ovdje prostor Hrvatske, jel, prekinut. Dakle, tu je nekad Osmansko carstvo imalo izlaz na Jadransko more, jel? Danas ga ima Bosna i Hercegovina, i eto, dan danas, evo, primjer kako su zapravo povijesni događaji su utječu, evo, i na današnju situaciju. Oni koji putuju, evo, ovako vam to izgleda zoomirano, oni koji putuju znaju da tu zna biti problema, evo, zbog ovog tu malog koridora. Ako putujete prema Dubrovniku, jel, znate nekoliko desetaka minuta znate čekati na granici, jel, pogotovo ako se stvore gužve i tako dalje, jel, i onda prođete tih 10 kilometara, onda se nađete na drugoj strani granice gdje opet morate čekati određeno vrijeme, jel, i onda proći dalje. Zato se, dakle, gradi na ovom tu prostoru, jel, Pelješki most, kako bi cestovno hrvatski teritorij bio jedinstven i kako bi bez prelaska granice vi, recimo, iz Zagreba ili iz Osijeka, jel, mogli doći u Dubrovnik, jel. Eto, pozdrav i